Prošlo je samo nekoliko mjeseci. Sjećanje je još svjež, ali bolno je prisjećati se kako je se izgledala prije nego što je ova katastrofa počela. Sada su ulice prazne i tihe. Ranije sam provodila sebi, igraću se u svojoj sobi. Moj otec bi svake noći čitaj prču od našoj zemlje. Moja mama je bila najbolja kuharica. Moj brat je sanio jednog dana postati poznati fudbaler. Svi su sada otišli. Jedina sam je predstavila koja se sjeća kako to je nekad izgledalo.